Labinskom Čirkolu održana je svečanost dodjele odluka o odabiru projekta u okviru mjere 5.2.1. Potpora za aktivnosti usmjerene povećanju potrošnje i konzumacije ribe i drugih morskih organizama iz lokalne razvojne strategije u ribarstvu Flaga Alba. Riječ je o dodjeli 10 odluka o odabiru bespovratnih sredstava pretežito odgojno-obrazovnim ustanovama sa područja Labinštine ukupne vrijednosti preko 2 milijuna i 150 tisuća kuna. Sredstva javne potpore osigurana su iz proračuna Europske unije sa 85% i Republike Hrvatske sa 15%. Ulaganja se većinom odnose na opremanje kuhinja, čak imamo i dvije rekonstrukcije kuhinje i edukacije djece, zatim odgajatelja, učitelja i kuharskog osoblja također. Nadamo se i potvrđivanje tih odluka od strane Ministarstva poljoprivrede, uprave i ribarstva i zatim kreće provedba. Svi projekti moraju biti provedeni do kraja 2023. godine. Gradu Labinu za dva je projekta odobreno više od 1,2 milijuna kuna bespovratno, čime će se rekonstruirati i modernizirati kuhinje obrazovnih institucija, osnovne škole Ivo Lola Ribar, osnovne škole Matija Vlačić i dječjeg vrtića Pjerina Verbanac. Sufinanciranje projekata je u 100%-tnom iznosu. I nadam se stvarno i to čvrsto vjerujem da će ova investicija bitno pripomoći kvaliteti prehrane naših najmlađih u predškolskim i školskim ustanovama. S druge strane, grad Labin, normalno kao dionik kroz turističku zajednicu grada Labina, čiji sam i predsjednik, povukao je također sredstva, a i srednja škola Mate Blažina, županijska srednja škola koja se nalazi ovdje u Labinu, koja ima preko 500 učenika, također je dio ovog projekta i na ovaj način smo povukli preko 1,5 milijuna kuna i mislim da je to još jedan u nizu projekata u kojima je grad pokazao veliku apsorpcijsku sposobnost potezanja europskih sredstava. Među ostalim, gradonačelnik je naglasio da je kroz LAG i Flag Alba u proteklih 4 godine bespovratno osigurano više od 4 milijuna eura, što je pravi primjer kako se od ideja dolazi i do realizacije. A Flag Alba ima otvorena još 2 natječaja za konkurentnost u ribarskom sektoru, te drugi za ribarsku baštinu, a u pripremi je i skorašnje otvaranje natječaja za zaštitu morskog okoliša.